kako bismo im čestitali na izboru, potvrdili dobru suradnju koju različiti resori imaju s Maticom Hrvatskom. Posebno je bilo riječi o različitim matičinim aktivnostima u području izdavaštva, medija, uopće doprinosa i središnjice u Zagrebu i ogranaka u drugim dijelovima Hrvatske, ali i izvan Hrvatske, očuvanju hrvatskog kulturnog identiteta, jezika. Upoznali su nas sa svojim prioritetima. Najavili su proslavu obljetnice Matice Hrvatske u veljači ove godine, koja će se održati u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu, kada će se obilježiti 180. godišnjica ove najstarije kulturne institucije. Ministrice, kako komentirate činjenicu da je koalicijski partner HDZ-a bio na proslavi dana nepriznate države zajedno s ratnim zločincima? Pa tijekom jučerašnjeg dana, pa i ujutro i kasnije popodne i navečer više puta i predsjednik vlade i naši kolege su komentirali. Dakle, gospodin Pupovac je bio tamo u ime SMV-a i za sve daljnje komentare možete se obratiti njemu. Hvala.